Slikovnice u ormariću, biljke u vazama, šareni zidovite stolice. Trg Svete Barbare u Rijeci od sada pripada djeci. Meni je ovo super, ja ovdje često dolazim i mislim da ću opet i sad dolaziti zato jer ja jako volim čitati knjige i pogotovo neke zabavne, šaljive. Lijep uredan, nije baš previše buke što se meni najviše sviđa. Ja inače volim onako tišinu više. Sve u sklopu projekta Trg Svete Barbare djeci, kojeg provodi Udruga za promicanje dobrobiti djece Portić. Da djeci omogućimo da iz ormarića uzmu slikovnice, čitaju, druže se, odmore se tu. Već evo imamo dogovorene neke predstave, zborovi. Također u suradnji s raznim organizacijama i školama s riječkog područja ovdje će se održavati razne radionice za djecu. Projekt kojim je uređen trg dio je programa civilne inicijative koju provodi projekt Europske prijestolnice kulture. Koja nije samo vrhunska kultura u kazalištu ili neke druge teme koje zaokupljaju javnost više od ovakvih. Dakle, ideja je bila da se kroz civilne inicijative urede različite javne površine, u ovom slučaju dakle za upotrebu djece. Cilj projekta bio je trg pretvoriti u okupljalište djece, dodržavati aktivnosti koje potiču okupljanje i druženje na otvorenom. Smatrali smo da može biti jedno lijepo mjesto za okupljanje djece, a kako je Portić najpoznatiji po svojem projektu Tete i Barbe pričalice, logično je bilo da ima veze s knjigama i pričama, pa tako i ideja o postavljanju ormarića. Udruga Portić će knjige i slikovnice u ormariću redovito nadopunjavati, a mogu se uključiti i građani donošenjem knjige ili posuđivanjem.